Poštovane dame i gospodo, sudionici današnje konferencije, poštovane kolege, dragi prijatelji, dozvolite mi prije svega da vas ispred države članice, predsjedateljice Vijećem Europske unije, pozdravim i čestitam 20. godišnjicu donošenja ključnih zakonodavnih akata u području suzbijanja diskriminacije i osnaživanja jednakosti. Današnji dan je važan za sve države članice jer se s ponosom prisjećamo europske povijesti u kojoj je bilo i odvažnosti i predanosti za stvaranje zajednice koja počiva na istim vrijednostima i standardima jednakosti. Gotovo nam je nemoguće zamisliti društvo bez temeljnih ljudskih prava koja stječemo rođenjem, koja su neotuđiva, nedjeljiva i koja danas uživamo. Jednakost, poštivanje ljudskih prava i dostojanstva, tolerancija, ravnopravnost i zabrana diskriminacije temeljne su vrijednosti Europske unije. Danas obilježavamo usvajanje direktive o rasnoj jednakosti u Vijeću Europske unije koja obvezuje države članice na uspostavu tijela za jednakost. Stoga svima koji se zalažu za promicanje jednakosti, čuvarima jednakosti na razini Europske unije i braniteljima prava na nediskriminaciju želim zahvaliti na njihovom predanom radu i poslati snažnu poruku potpore. Vaš rad čini Europu i naša društva boljima, pravednijima i bližima vrijednosnom sustavu kojem težimo. Europa kao globalni lider u borbi za ljudska prava nikad ne smije posustati u propitkivanju zakonodavnih okvira i unapređenju postojećih institucija. Ne smije niti zaboraviti povijesna zbivanja koja su dovela do usvajanja međunarodnih instrumenata zaštite ljudskih prava i europskog zakonodavnog okvira. Iako su u zadnjih 20 godina ostvareni značajni pomaci, ne možemo zanemariti da su usprkos ostvarenom napretku pripadnici pojedinih manjinskih zajednica izloženi nekoj vrsti nejednakosti. Djeca romske nacionalne manjine diljem Europe odrastaju u siromaštvu s nejednakim životnim mogućnostima. Trećina žena u Europi starija od 15 godina doživjela je nekakav oblik fizičkog ili seksualnog nasilja. Ovo su samo neki primjeri koji od nas traže odlučnost i predanost u ostvarivanju ciljeva koji smo si kao zajednica zadali. Svi naši građani, neovisno o rasnom, etničkom porijeklu ili nekim drugim osobinama, trebaju biti jednaki. Republika Hrvatska, najmlađa članica Europske unije, svjesna je važnosti osnaživanja demokratskih institucija, što pokazuje kroz jedan od slogana predsjedanja. Europa koja štiti. U slogan Europa koja štiti, program trija i politički stav nove komisije pozivam države članice na punu primjenu preporuke komisije iz lipnja 2018. godine o standardima tijela za jednakost. Implementacija mjera navedenih u preporuci, ali i današnja rasprava, doprinijeće osnaživanju neovisnosti i učinkovitosti tijela za jednakost kao ključnih institucija u osiguranju razvoja demokratskih društava u kojima vladaju jednakost i uključivost. Svoj puni potencijal možemo ostvariti samo ako iskoristimo sve naše talente i raznolikost.